sada izgubile svoje najmilije zbog COVID-19, koliko je velika i ljudska žrtva u Hrvatskoj u ovom trenutku, s obzirom na posljedice bolesti, na njen razorni drugi val koji pogađa i Europu, naravno i Hrvatsku, i da brojevi koje danas vidimo, premda su evo zadnja tri dana trendovi povoljni, dakle kontinuirano iz dana u dan u odnosu na prošli tjedan se smanjuje broj novo zaraženih, nadalje su isto tako još uvijek vrlo visoki brojevi preminulih i to znači da moramo i dalje poduzimati i mjere i biti odgovorni i ciljano ih dodatno postrožavati, a isto tako učiniti sve da pomognemo prenapregnutom zdravstvenom sustavu, onima koji su na prvoj crti, dakle i liječnicima, i medicinskim sestrama i cijelom zdravstvenom osoblju, gdje u ime vlade još jednom iskazujem zahvalnost, naravno i ministru Berošu i svim njegovim suradnicima, potpredsjedniku Božinoviću, našim epidemiolozima i svima koji se bore za zdravlje hrvatskih građana. Naši ciljevi u cijeloj ovoj bitci protiv COVID-19 su prvo da osiguramo svakom hrvatskom građaninu zdravstvenu skrb. I to smo do sada i učinili. Niti u jednom trenutku naš cijeli zdravstveni sustav u svim ovim mjesecima nije došao u situaciju da svatko onaj koji je trebao tu skrb, da mu ona nije pružena. S druge strane, mi se moramo prilagoditi što bolje tom novom normalnom o kojem govorimo mjesecima. Podsjetit ću vas da smo do sada troškove direktne koje smo imali bilo od novih izdataka za zdravstvo, od potpora privatnom sektoru, plaćama, oslobađanju poreza, naknada, različitih aktivnosti koje smo poduzimali za održavanje normalnog života, to je da ljudi rade, da primaju plaću bilo u javnom, državnom ili privatnom sektoru, imali troškova od skoro 30 milijardi kuna. Dakle, 30 milijardi kuna je ova 2020. do sada koštala Hrvatsku u borbi sa COVID-19. I to je ono što moramo imati također na umu. Mi smo istodobno osigurali sredstva za gospodarski oporavak. I o tome ću nešto više reći, jer mislim da javnost ne zna dovoljno koliko smo proteklih tjedana radili i na nacionalnom programu oporavka i otpornosti. Vidjeli ste da je prošloga tjedna na Europskom vijeću potvrđen naš dogovor iz srpnja i te 24,2 milijarde eura koje će nam biti na raspolaganju sljedećih 10 godina.